Više od tri mjeseca hrvatski navijači su u grčkim zatvorima, premijer je sad već nekoliko puta najavio dobre vijesti, ali nikako da kaže da. O čemu se radi, pa ga sad prozivaju i roditelji, imamo to neko uhićenje novo, ali je li to nekakva nebriga? Inače se nakon razgovora s Plenkovićem obično išlo u zatvor, a ne iz zatvora, tako da što se tiče ove situacije, predsjednik Republike je odmah na početku, nakon tjedan, dva, rekao, opisao tu situaciju kao jednu vrstu ratnog prava i doista mislim da je boravak u pritvoru 3 mjeseca bez, dakle, i bez jasne inkriminacije o čemu se radi, malo previše za europske standarde, za određene standarde ljudskih prava, a u ostalom, obzirom da i mi provodimo europski uhidbeni nalog, uvijek se može, ako se nešto otkrije u istrazi naknadno, dakle, građane ponovo ovoga vratiti u Grčku. Dakle, mislim da je u ovoj fazi trebalo već davno se dogoditi da građani, državljani Hrvatske, za koje ne postoji jasna, dakle, indicija niti sumnja da su počinili konkretno kazneno djelo kažnjivo po grčkim zakonima, trebalo ih je pustiti da se brane sa slobode ili da, dakle, da se vrate u Hrvatsku. Ne znam što drugo reći o tom pitanju.